drago mi je danas pozdraviti domaćina ove utrke, a to je naš prijatelj Dinko Pirak, gradonačelnik Čazme. Pozdravljam njegove suradnice koje su došle s njim. S nama je ovdje i predsjednik naše sportske zajednice, gospodin Bregović, glavni tajnik, gospodin Makarun, i ovdje je sa mnom i resorna pročelnica Jadranka Jurić-Frlan. Pa izuzetno mi je drago što evo opet možemo najaviti ovaj super maraton. To je najduža cestovna utrka u Hrvatskoj, doista ju nije jednostavno prijeći. Očekujem i vjerujem evo da će ova tradicija pobuditi veliki interes trkača, da će ih biti puno koji će se odazvati. Ovo je super maraton od Kaptola do Kaptola, ali želim reći da smo mi jedan od pokrovitelja, jer u principu 90% ove utrke upravo prolazi kroz Zagrebačku županiju, što nam je posebno drago, i upravo i sportaši koji budu sudjelovali na ovoj utrci, ali i brojni novinari, moći će upoznati Zagrebačku županiju. Vjerujem da će doći i u privatnom aranžmanu danas sutra kako bi vidjeli ljepote Zagrebačke županije, ali i uvjerili se u ono što po pitanju turizma Zagrebačka županija nudi. Gotovo pola stoljeća, da, ona je najdulja cestovna utrka u Hrvatskoj, ona je i najstarija cestovna utrka, najstariji maraton, kao takav koji evo, već godinama spaja jedan veliki grad, metropolu i malu Čazmu. Zahvaljujući entuzijastima koji su započeli ovu utrku, ona već ima svoju tradiciju i evo svake godine imamo prijavljenih stotinjak maratonaca, tako je i ove godine, koji žele otrčati ovu utrku. Naravno, ona nije laka, zahtjevna je i svako stvarno ko dođe u Čazmu jest pobjednik te utrke. Ja zahvaljujem i maratoncima gdje vole trčati Čazmu, da je to evo već postao jedan brend kako sportski, tako i našeg malog grada. U tom smislu Čazma je već prepoznata i po nekim svojim turističkim točkama koje želimo promovirati, pa tako će biti i ove godine. Imamo niz atrakcija koje smo napravili kroz program Čazma Natura, od prvog biološkog bazena u Hrvatskoj, krasnih šetnica, uz rijeku Česmu, pa i šetnica Medijame koja je vrlo atraktivna i posjećena upravo evo od stanovnika grada Zagreba i Zagrebačke županije, pa evo pozivam i naše goste da dođu ne samo na ovaj sportski dio maratona, o kojem će više reći o samoj tehnici maratona Elvira koja već... U Čazmu su ostali pobjednici. Kotizacije nemamo, znači evo i ove godine, kao što je rekao gradonačelnik, već stotinjak natjecatelja je prijavljeno iz Hrvatske, Slovenije, Bosne, Hercegovine i Austrije. Novčane nagrade su osigurane za prva tri mjesta, s time da smo evo ove godine gotovo duplo povećali novčane nagrade, znači prvo mjesto je 500 eura, drugo mjesto 400, treće mjesto 300 eura. Evo, zanimljivost je isto tako da za sve natjecatelje iz područja grada Čazme osiguravamo isto tako novčanu nagradu. Nema ih puno, ali svake godine nam je drago da i neki Čazmanac istrči ovu utrku. Tijekom cijelog dana održavaju se razna događanja, znači sudjeluje preko 250 djece od vrtićke dobi, osnovne škole, srednje škole. Isto tako imamo i jednu posebnu utrku od 7,5 km koja prolazi upravo ovim šetnicama i turističkim atrakcijama.